Također, sjetimo se kada su talijanski socijalisti iz Europskog parlamenta došli na granicu između Hrvatske i BiH, pokušali i iscenirati incident, kako bi isto tako mogli optužiti hrvatsku policiju da ne štiti ljudska prava migranata na adekvatan način. Tada ih je hrvatski SDP branio i pokazao koliko je SDP u Hrvatske zapravo stalo do nacionalnih interesa. Naravno, činjenica da je Hrvatska ušla u Schengen pokazala je da su sve te optužbe bile neutemeljene, da Hrvatska postupa sa migrantima sukladno svim pravilima međunarodnog prava i europskog prava i da s te strane ono što su pokušale pojedine lijeve grupe iz Hrvatske napraviti je bilo samo usmjereno na sabotaži Hrvatske, ali nije bilo usmjereno zaštiti ljudskih prava migranata jer su ljudska prava migranata zaštićena na adekvatan način. Naravno, bilo je pojedinačnih incidenata, ali sustavno, ako je neko postupao sukladno međunarodnom pravu, to je hrvatska policija i to se pokazalo jednoglasnom odlukom o ulasku u Schengen. Također, ono što je posebno važno je pitanje jednoglasnosti. Dakle, vi znate da postoje veliki pritisci da se jednoglasno odlučivanje u ključnim područjima poput vanjske politike, obrane, poreza i europskog proračuna pretvori u odlučivanje većinom gdje bi onda velike države mogle preglasavati male države, što bi za države poput Hrvatske bila katastrofa. Ja ću vas podsjetiti da je stvarni predsjednik SDP-a, Zoran Milanović, rekao da tko glasa za ukidanje jednoglasnosti, za ukidanje prava veta je veleizdajnik. Mjesec dana kasnije SDP-ovi zastupnici u Europskom parlamentu, njih troje su upravo glasali za to. Ja sam tada pitao gospodina Milanovića preko Twittera, znači li to da je SDP veleizdajnička stranka, dakle nisam ja rekao da su veleizdajnička stranka, nego on to rekao. Ako glasaju za ukidanje prava veta, oni su glasali za ukidanje prava veta i onda je logičan zaključak da se onda ta njegova izjava odnosila na njih. Do dana današnjeg nisam dobio odgovor. S druge strane, HDZ vrlo dosljedno i jasno zastupao očuvanje prava veta. Pravo veto je ključno za očuvanje nacionalnih interesa u EU, posebno u ključnim strateškim područjima kao što je proračun, kao što je vanjska politika, kao što su porezi i nastavit ćemo se za to zalagati i dalje. I mislim da ovi izbori nisu samo izbor između različitih političkih opcija, nego doista izbor između onih koji će štititi nacionalne interese, koji su se pokazali kao oni koji štite nacionalne interese, mislim na HDZ, a s druge strane imamo one koji su pokušavali opstruirati hrvatski ulazak u Schengen, koji su glasali za ukidanje prava veta, koji su direktno postupali protiv nacionalnih interesa i koji su pokazali da su im njihovi politikanski interesi, razlozi važni od interesa Hrvatske države. Ja sam siguran da će naši birači to prepoznati, zato ih pozivam da glasaju za HDZ, jer ako je neko u stanju štititi Hrvatsku i njene interese u europskim institucijama i nacionalni identitet i sve što proizlazi iz toga, to je upravo HDZ. Hvala lijepo. Hvala lijepa.